Možemo čuti i uvodno od premijera, ali na prvoj današnjoj točki vlade predložili smo novi zakon o privremenom uzdržavanju. Vi znate da je od 2014. na snazi bio zakon o privremenom uzdržavanju i to upravo dakle, za onu djecu kojima jedan od roditelja ne plaća propisanu i obveznu alimentaciju. S obzirom da su i u komunikaciji sa predstavnicima civilnog društva, roditelja, skrbnika i naravno punoljetne djece, čiji roditelji nisu plaćali alimentaciju, uviđene određene poteškoće u samoj primjeni ovoga zakona i smatrajući dakle, određene odredbe nedovoljnim po pitanju čuvanja socijalnog standarda i djece i obitelji. Mi smo predložili danas i vlada prihvatila i upućuje idući tjedan u saborsku proceduru novi zakon o privremenom uzdržavanju. Do sad je privremeno uzdržavanje odobravalo dakle, Hrvatski zavod za socijalni rad, odnosno bivši centri za socijalnu skrb. Novim zakonom predviđeno da taj administrativno-knjigovodstveni postupak, dakle isplate iznosa odgovarajućeg isplaćuje Agencija za osiguranje radničkih tražbina, a da tu tražbinu od dakle, obveznika uzdržavanja putem suradnje sa državnim odvjetništvom također radi Agencija za osiguranje radničkih tražbina. 50% iznosa je bio iznos koji su naravno dakle, ta djeca mogli dobiti i to od onog propisanog minimalnog standarda koje Ministarstvo rada donosi jednom godišnje. Sada u novi prijedlog zakona stavljamo da taj iznos bude 100%, dakle sukladno upravo onim procijenjenim vrijednostima koje Ministarstvo rada donosi nakon podataka Državnog zavoda za statistiku od prosječne plaće u protekloj godini. Postojeći zakon je rekao da privremeno uzdržavanje ukoliko roditelj ne plaća, država, odnosno Hrvatski zavod za socijalni rad, može isplaćivati maksimalno do 3 godine. Sada taj uvjet dakle, brišemo, odnosno dok god ima potrebe, dok god netko ne plaća svoju obvezu uzdržavanja, država ovdje intervenira i Agencija za osiguranje radničkih tražbina to isplaćuje. Uskladili smo naravno i ovaj novi prijedlog zakona sa odredbama iz obiteljskog zakona, dakle da na pravo uzdržavanja ima dakle, dijete do navršene 26. godine ukoliko se dakle, školuje, a prihvatili naravno i prijedlog pravobranitelja za osobe s invaliditetom da ta obveza uzdržavanja traje za onu djecu koji imaju teške bolesti i stupanj invaliditeta, te samim time nesposobnost za rad, dakle dok god takva nesposobnost traje.